U Širokobriješkom studiju televizije Hrvatske zajednice Herceg Bosna je kolega Smiljko Šagolj. Dobro večer, Smiljko. Dobro večer. Ti si danas bio u Mostaru, vidjeli smo tvoje izvještaje u našim dnevnicima. Možeš li nam reći kakva je trenutačna situacija u Mostaru? Kolega snimatelj Pero Štrbe i ja prije 20 minuta vratili smo se iz Mostara. Sad će nam inženjer Čolak pustiti tu noćnu sliku, a nakon toga smo ismontirali slike današnjih, da tako kažem, borbi. Stanje sada kao i danas. Borbe traju, one su u tijeku. Vjerojatno i vi čujete pusnovu, kažemo ovo je snimljeno prije 30 minuta. Večeras je priopćeno da je na strani Hrvatskog vijeća obrane bilo 7 poginulih, 15 ranjenih. Na strani muslimanskih postrojbi podatak o poginulima još nije poznat. Evo vidimo i čujemo. Ova slika koju sam danas snimio zajedno sa kolegom Draganom Tomićem, Damirom Kožulom, najbolje govori. U ovom trenutku, nakon što su bile napadnute, postrojbe Hrvatskog vijeća obrane su uzvratile i borbe su se razvile. Možemo li se malo podsjetiti kako je uopće počeo današnji sukob jutros? Pa i službeno je priopćeno da su jutros u 5 sati muslimanske postrojbe napale vojarnu Tihomir Mišić, a također da su napali mnoge važne objekte u samom gradu. Inače, za one koji pažljivo prate situaciju u ovom dijelu, ovaj napad nije uopće nikakvo iznenađenje. Dapače, napadi muslimanskih postrojbi traju već duže dana, kulminirali su prije 3 dana, kada su napadnute i postrojbe Hrvatskog vijeća obrane koje se vraćale sa prvih crta obrane prema četnicima. Smiljko, stanje u Mostaru već mjesecima je u stvari napeto. Možemo li reći koje su to namjere očito militantnog muslimanskog vodstva u ovom gradu? Pa ja ne bih više govorio da je riječ samo o militantnom vodstvu, mislim da postoji plan. Svi oni koji su upozoravali da Izetbegović je potpis na Mensovenov plan ne znači ništa, doista su bili u pravu. Očito je sada da su u pravu i oni koji smatraju da pobjeđuje ona struja, opet kažem, na čelu sa Alijom Izetbegovićem, koja smatra da ne treba dati Hrvatima srednju Bosnu, a uzeti sve ono što smatraju svojim, a kako se vidi i po planu koji je zapljenjen nedavno od jednog zapovjednika muslimanskih postrojbi Pujdura u Mostaru, vidi se očito kakav je plan, a to je nakon presjecanja srednje Bosne i uzimanja hrvatske provincije Srednja Bosna preko Konjica i Jablanice, koji su već nažalost Konjice etnički očistili, da se spuste do Mostara i dalje. Riječu Hrvatima bi dali ono što je Šešelj od uvijek nudio, a to je, kako mi to popularno kažemo, o Žovnici ili od Širokog Brijega pa dalje nekoliko oni tipični zapadno-hercegovačkih općina. Smiljko, da se sad vratimo još malo u prošlost. Tko je u startu naoružao muslimanske borce? Tko im sada hrani njih i članove njihovih obitelji? Pa to je već svakom je jasno. Hrvatsko vijeće obrane je naoružalo muslimanske postrojbe. Do onog momenta dok su se naoružavali, na izvjestan način bili su na prvim crtama, a najgora je situacija bila upravo u onim općinama koje nisu nikada ni omirisale, da tako kaže, četnički bark ni četničku čizmu osjetile. To su upravo ove općine sada, Jablanica, Konji, Zgornji Vakuf i tako dalje. Što se tiče hrane, svima je jasno da je to najprije išlo preko Caritasa, a te kasnije, nakon nekoliko, da kažem, mjeseci, uključile se i ostale humanitarne organizacije. Ja bih samo pomenuo Sarajevo, sve je preko Caritasa dolazilo, na primjer, čini mi se, odnosno točno ne, čini mi se, 19. srpnja sletio je prvi avion sa međunarodnom pomoći. Ti si spomenuo Konjici i Jablanicu. Očito postoji neka veza, povezanost muslimana u Mostaru s ovima u Jablanici i Konjicu. Pa to je isti plan. Plan je etnički očistiti Konjic. Već je 1200 Hrvata uhićeno u Konjicu, oni se premlaćuju. Kompletno rukovodstvo HDZ-a i HVO-a je uhićeno. Zatim presjeći Neretvicu, a onda imati put preko Neretvice, između Jablanice, preko Neretvice, Fojnice, Kačuna za Zenicu. A kažem malo prije, plan je jednostavno osvojiti sve ono što misle da pripada muslimanima, a Hrvatima dati ovih, kako rekao, što je već Šešelj odavno nudio, 10 ili 9-10 općina zapadne Hercegovine. To je plan i više nema nikakve dvojbe da je riječ o nekom ekstremizmu, riječ je o planu, smišljenom planu, i sada se vidi koliko u stvari
su bili u pravu oni koji i kad je Izetbegović stavljao potpis na Mensolenov plan, rekli za nas to ne znači ništa. Spadamo u red onih koji smatraju da je tad Izetbegović isto smatrao da taj potpis ne, ni za njega ne vrijedi ništa. Uvijek iznova iznenađuje kako to da muslimanske postrojbe ne idu u pomoć svojim opkoljenim sunarodnjacima u Žepi i Goraždu, nego evo napadaju Hrvate, hrvatska sela i gradove. Pa ima jedna teza koja sve više pokazuje u praksi, a to je da kod muslimanskih postrojbi velikog dijela rukovodstva važi ona NATO će srediti Srbe, a mi ćemo Hrvate. Možemo li sada malo i prognozirati što očekivati, kakav raspet situacije se može očekivati u samom Mostaru? Pa nisam prognozir, nego novinar, dakle izvjestilac, ali već kad sam u toj poziciji, ja smatram da se više ovo neće tolerirati, da su postrojbe Hrvatskog vijeća obrane do sada više puta iskusile i napade, a iskusile si što znači primirja. Mislim da će doista sada se stvari morati do kraja dovesti i očekujem da će za nekoliko narednih dana stvari dovesti onako kako je predviđeno po Vensovenovom planu. Ista procjena onda vrijedi i za Konjice i za Jablanicu, vjerojatno. Pa mislim da će tamo stvari ići nešto teže, ali također smatram da se neće, Hrvati neće odustati od onoga što su, da tako kažem, dobili, a nisu samo dobili, i Hrvati su i Vensovenovim planom izgubili, dakle ono što su dobili u Vensovenovom planu, Hrvati doista neće od toga odustati. Zanima me i kakva je uloga plavih kaciga u ovom sukobu, kako su se oni danas ponašali u Mostaru? Po svojoj definiciji Ujedinjeni narodni, odnosno njihove snage, su neutralni. I kako u tom svjetlu komentirati večerašnju izjavu generala Valgrena koji je izrazio duboku zabrinutost, citiram, zbog velikih napada koji su jutros snage HVO-a pokrenule u Mostaru, a visoki komesarijat UN-a za izbjeglice ukazuje danas opet jednim priopćenjem na etničko čišćenje koje provode i muslimani i Hrvati u Srednjoj Bosni. Što se tiče Srednjoj Bosni, valjda je svima već jasno kako je počelo. Ja bih samo rekao da su napadi muslimanskih postrojbi sa zločinima i elementima genocida započeli u općini Konjic. Neku večer smo baš u ovoj emisiji Slikom na sliku pokazali da je to bilo krajem ožujka i početkom travnja. Prema tome, ako je riječ o tome ko je prvi napao, onda postoje i dokumenti ko je prvi napao. A znate, kad se kuća upali, onda možemo sad razgovarati gdje, kako i zašto više gori. Hvala lijepo na ovom razgovoru. Bio je to Smiljko Šagolj u Širokom Brijegu.